Raul i Marija su u Bosnu i Hercegovinu došli iz Španije da bi ostvarili svoj poslovni san. Naime, nakon što se posjetio prijatelj u Mostaru, Raul je pomislio da je našao pravo mjesto za sopstveni restoran. 3 godine kasnije u grad na Neretvi se vratio sa suprugom Marijom. Prijatelji Srebrenice nam donose sljedeću priču. Još dok je studirao, Raul je stekao iskustvo u vođenju malog restorana na obali mora, dok je Marija, iako je završila ugostiteljstvo, radila kao instruktor u autoškoli. Oboma je želja bila da pokrenu vlastiti restoran. Mostar su prepoznali kao idealno mjesto za ostvarenje svog sna. Vidjeli smo da je dobra prilika da u Mostaru otvorimo nešto novo, neke nove ukuse koje turisti nisu do sad mogli probati u ovom gradu. Mostar se svakodnevno širi, razvija, to svi vidimo. Ima dosta restorana sa vašom tradicionalnom kuhinjom. Mnogo ljudi dolazi ovdje na svoje odmore i rekli smo sebi, zašto da ne? Najbolji je trenutak da ponudimo nešto drugačije, zašto da ne otvorimo restoran španske kuhinje? Najveća vrijednost Mostara su, kako kažu, predusretljivi ljudi. Mostar je lijep, prelijep, ljudi su prijateljski nastrojeni. Obožavam ovaj grad. Dopada mi se ta mješavina drevne i moderne arhitekture. A najviše od svega mi se dopadaju ljudi. Kad god nam nešto zatreba, spremni su da nam pomognu. Njihov restoran Pauza i Tapas u završnoj je fazi uređenja. Otvaranje planiraju sredinom februara. Tapas je specijalitet španske kuhinje. A zašto Pauza? Kada smo prvi put došli ovdje, kada smo prikupljali dokumentaciju za restoran, na svakim vratima sam čitao pauza od 10 do 10.30. Ja sam onda pitao šta je pauza, a oni mi kažu to je vrijeme odmora kada prekidaju sa poslom da nešto pojedu, odmor od posla. Odabrali smo lokaciju gdje ima mnogo zaposlenih, gdje ima mnogo firmi i onda smo rekli sebi zašto da ne uzmemo ime tapas i pauza. Jer tapas možete jesti u vrijeme pauze, to je naša igra riječi. Za godinu dana boravka u Mostaru stekli su prijatelje, naučili da se sporazumijevaju, iako im je jezik u početku, kako kažu, zvučao kao pjesma. Mnogo nam se zvukova u početku činilo kao pjesma. Sada malo razumijemo. Učimo svaki dan sa svojim novim prijateljima. To je neophodno ako hoćemo da živimo u ljubavi sa zemljom. Moramo naučiti lokalni jezik, to je korisno i za biznis. Učimo polako, malo pomalo. I u Španiji, kao i u Bosni i Hercegovini, nezaposlenost mladih je jedan od osnovnih problema. Raul i Marija misle da je važno da mladi koji se odluče na preduzetništvo ponude nešto drugačije. I u Španiji je isto. Mladi ljudi, dobri studenti odlaze. Zato razumijem situaciju ovdje. S nama je drugačije. Mi pokušavamo pokrenuti nešto što je svakodnevno u Španiji. Ovdje je to drugačije jer je ljudima novo. Ovakvih restorana ima dosta u Španiji, a ovdje ne. Zato mislim da ćemo uspjeti. Za nas je ova zemlja divna. Dobro, ljudi idu iz nje i traže posao, ali mislim da Bosna ima potencijala. Naravno, treba mijenjati dosta stvari kao i u svakoj zemlji. Najbitniji su ljudi, a ovdje su ljudi divni. Ovo dvoje mladih ljudi kažu da je jedini recept za uspjeh pratiti svoje snove. Ljudi u Španiji pitaju nas jesmo li ludi, gdje idemo. Ok, ljudi odavde nas pitaju jesmo li ludi što smo došli. U redu je i to. Nije bitno šta nas pitaju. Znamo da nismo ludi, samo pratimo svoje osjećaj i svoj san. Zašto da ne?